Ostaci zgrade zapovjedništva Principija rimskog vojnog logora Burnum nalaze se pored sela Ivoševci tik uz kanjon rijeke Krke, pokraj mjesta gdje su se u rimsko doba križale najvažnije prometnice. Mnoštvo dokaza svjedoči da je uz vojni logor za oko 5000 legionara na tom području postojalo i civilno naselje. U logoru su boravile 11., 4. i po svemu sudeći 8. legija. U noćima punog mjeseca održavale su se posebne svečanosti i proslave Ide. Gotovo 2000 godina poslije, javna ustanova Nacionalni park Krka u svrhu promicanja kulturnih i povijesnih vrijednosti tog kraja organizira Burnumske Ide. Dobrodošli na Burnumske Ide! Događaj je to u kojem se prikazivanjem života i običaja civilnog pučanstva, ali i elemenata legionarskih i borilačkih vještina rekonstruira povijest, sve upotpunjeno različitim umjetničkim formama koje svoje korijene i tematiku vuku iz rimskog doba. Program izvodi kostimirani ansambl, sastavljen od šminkera, frizera, glumaca i artista, ali većinu uloga tumače djelatnici parka. Publika stiže organiziranim prijevozom i individualno, još za dana kako bi kušala ponuđene delicije ili sudjelovala u kojoj od onodobnih društvenih igara, no glavni program počinje kad se spusti noć. Rimska vojska na tom je prostoru bila prisutna od oko 30. godine prije Krista. Oko 77. godine rimski car Vespazijan osobno je dao novac za rekonstrukciju Burnumskog amfiteatra. Nakon odlaska 4. legije, oko 86. godine, Burnum više nije legionarski logor pa gubi vojno značenje i pretvara se u civilno naselje. Početkom 2. stoljeća stječe status municipija. Zadnji spomen Burnuma nalazimo u opisima vojnih sukoba bizantske i gotske vojske u 6. stoljeću oko 550. godine. Pod vedrim nebom izmjenjuju se glumačke družine, pjesnici i svirači, ali najviše pozornosti privlače plesači s vatrom, koji u pratnji bubnjeva pod mjesečevom svjetlosti vješto žongliraju bakljama.
to uvod u najvažniju točku, bespoštednu borbu gladijatora u kojoj o sudbini pobjeđenog odlučuje palac. Carav, naravno. Život poraženog ovaj put je pošteđen na oduševljenje puka i čitavog ansambla. Prva sustavna arheološka istraživanja Burnuma izvršio je Austrijski arheološki institut iz Beča 1912. i 1913. godine, a istraživao je i 1973. godine u suradnji s Arheološkim muzeom Zadar. Godine 2003. počela su u organizaciji javne ustanove Nacionalni park Krka i Gradskog muzeja Drniš sustavna arheološka istraživanja amfiteatra i vojnog logora Burnum. Najvećim dijelom istražen je amfiteatar sagrađen u prvoj polovici 1. stoljeća poslije Krista. Pored amfiteatra, s njegove južne strane, pronađeno je veliko vojno vježbalište koje se još uvijek arheološki istražuje.